Evo, čuli smo jedan dio iz uvoda predstavljanja prijedloga novog zakona o hrvatskom jeziku iz Nacionalne sveučilišne knjižnice. Meni je u studiju stigao moj sljedeći gost, Hrvoje Zovko, predsjednik HND-a. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala na poziv. Evo, gledali smo malo ovaj početak zajedno predstavljanja novog zakona o hrvatskom jeziku. Uzimajući naravno u obzir svu važnost jezika kao dijela kulture, i vi i ja ga koristimo u svom poslu svakodnevno i znamo koliko je važan. Međutim, zaštita hrvatskog jezika danas, propisivanje, normiranje te zaštite u određenim fazama, vidjet ćemo naravno kako će to izgledati u konačnom prijedlogu zakona, moguće sankcije i, kako je naveo ministar Fuchs, sustavna i stručna skrb o hrvatskom jeziku. Koliko je takav zakon zapravo potreban u današnje vrijeme? Pa evo, nismo neki ekspert, ali smo komentirali zapravo ovo sa sustavna skrb zvuči kao da je fali roditelji tom jeziku. Tom jeziku smo komentirali našem, sada našem jeziku, kako se samo rekao, kao da fale neki roditelji, pa sad neko treba se brinuti. Ali sve je to divno, krasno. Od čega mi štitimo hrvatski jezik? Od toga da mlade generacije koriste tuđice, koriste riječi engleskog jezika koji su im svakodnevno upotrebi. Je li to znači da neće pričati hrvatski? Ja mislim da je to ono potpuno po meni kao građaninu, ajmo reći, ja sam završio studij povijest i zemljopisa, novinar sam, nisam stručnjak za ovo čemu baš previše priča ministara, ali nekako mi se čini da prvo bi oni koji su obnašaju velike dužnosti sami prvi trebali naučiti hrvatski jezik, i ja mislim da je ovo potpuno iluzorno. Mi ćemo štititi od čega? Mi stalno 30 godina nešto štitimo, ne znam nije od čega, od nekih imaginarnih neprijatelja, od nekih stalnih urota, a istodobno mladi kojima bi, jeli, to treba služiti taj jezik, odlaze iz ove države. Mm-hmm. I govorit će neki drugi govorit će jezik neki u drugim jezik, državama. Tako da ja ne znam da taj zakon, kako su stvari krenule, da bude sve savršeno, ko će za 20, 30, 50 godina govoriti, jer će ti mladi, kao što si sama rekla, negdje drugdje govoriti neke druge jezike. Dakle, džabe sve to, što ja mislim da je potpuno budalaština u mnogim stvarima, i ova sustavna skrb, ne znam nija, i što će sad, kako će sad osuditi nekoga ako koristi neku drugu rečenicu. Da, ako ćemo... Biće vrlo zanimljivo. Da, ako bi vagali, kad bi slušali što, kada dužnosnici govore točno od riječi do riječi, pa bi mogli utvrditi da puno toga koriste tuđice, da baš nije hrvatski jezik, kad bi htjeli biti neka jezična policija. Hrvoje, mogli bi se sada prisjetiti i premijera Tihomira Oreškovića i njegovih problema sa hrvatskim, naravno, jezikom. Naravno, a čovjek je bio premijer. Nije ga potpalo ovo poznak, da. To je bio zgodan podsjetnik, bila je i to HDZ-ova koalicijska vlada. Idemo mi na naše teme, važne teme zbog kojih si danas ovdje kod nas u studiju. Bliži nam se tužna obljetnica, u subotu će biti godinu dana kako je otišao naš kolega Vladimir Matijanić. Puno je akcija poduzimano u tom smjeru da se utvrdi točno što, kako i zašto, gdje su se dogodili propusti u sustavu i zašto njega danas više nema. Je li moguće da ova priča prođe, a da na kraju nitko ne bude odgovoran? Jesu li otvoreni još kakvi postupci u tom slučaju? Pa, prije svega da, tužna je godišnjica. Hrvatsko novinarsko društvo će obilježiti u petak konferencijom za novinare u Splitu u 10 sati tužnu obljetnicu tragične smrti jednog od najboljih novinara koje smo imali zadnjih 30 godina, Vladimira Matijanića. Vrlo je moguće, da, s obzirom da smo svjesni u državi u kojoj živimo, da na kraju cijela priča prođe bez nekih, hajmo reći, sankcija, jer ono što se dogodilo Vladimiru Matijaniću, iz reakcija koje su dolazile prema Hrvatskom novinarskom društvu, shvatili smo da je to brojni naši građani i građanke su isto tako sličnu stvar doživjeli, ali nisu imali priliku da se njihov slučaj publicira. Čekamo naravno što će Državno odvjetništvo u tom smislu poduzeti. Ono što je poduzeo ministar zdravstva gospodin Vili Beroš i njegovo stručno povjerenstvo je zapravo jedno zataškavanje besramno koje traje sad već godinu dana. Hrvatsko novinarsko društvo od prvog dana je pisalo, tražilo odgovore na brojna pitanja. Mi smo nakon 8 mjeseci dobili dopis ministra Beroša, da ne kažem ničim izazvan, koji nam je poslan 33. ove godine. Ja sam i mail poštom, i mail sam dobio nekoliko dana prije uskrsnih blagdana.
gdje zapravo on tu, kad bi ja sad sažao rečenicu dvije, ne vidi ništa sporno da je sustav igdje išta pogriješio. Da je igdje išta pogriješio, da pače u svojim prethodnim nekim iskazima je optuživa Hrvatsko novinarsko društvo da mi politiziramo. Ja ne znam što to mi politiziramo ako želimo da se jedna tragedija koja se dogodila, da se utvrde odgovorni, jer nemojmo zaboraviti. Premijer štiti ministra, ministar štiti ljude KBC-u u Split, sve ih veže ista stranačka iskaznica. Sve ih veže ista stranačka iskaznica. Kolega Matijanić da je rekao da je novinar, vjerojatno bi ga odmah primili. Znači, što nam to govori? Ako želite biti po proceduri, ako nazovete kao obični građanin, može vam se dogoditi isto što i njemu. I jednostavno, dok su oni bili u Kninu na obljetnici Oluje, slavili državu i ne znam nije šta, ja bi više volio da se umjesto države slavi život. Ma, država je po ko zna koji put ubila svog građanina. I sustav nije funkcionira. Sustav nije funkcionira i ne može se svesti na to da premijer kaže, ali nije Beroš dizao slušalicu. Beroš je po zapovjednoj liniji, ako ćemo govoriti vojnom terminologijom, odgovoran. On se nije postavio kao građanin, kao ministar koji zastupa sve građane. On je zastupao jednu usku struku ljudi koje ih veže stranačka iskaznica i mene bi bila sramota da doktorica opće prakse koja je bila doktorica Vlade Matijanića nešto govori. Pa Vlado za života se šalio da pitao je li postoji njegova doktorica. Nije nikad u životu vidio. I na kraju ubili ste ga i onda idete još njega proglašavati neodgovornim pacijentom. Dakle, mi kao Hrvatsko novinarsko društvo koje je i organiziralo peticiju koju je potpisalo gotovo 5000 građana i građanke, imali smo veliki prosvjed, pisali smo, nećemo odustati. Mislim, mi ćemo, to je naša dužnost. Znači, one vladine riječi, ono to je njegov testament, to je obaveza svakog novinara, novinarke da se jednostavno bori, da se sazna istina, a time da se borimo i za bolji zdravstveni sustav, da više nijedan građanin, građanka Republike Hrvatske ne doživi ono što je doživio Vladimir Matijanić. I meni je skandalozno kada su pojedinci govorili, on je samo trebao nekoga nazvati i to bi bilo riješeno. Ne, mi želimo živjeti u državi u kojima je takve se stvari više neće događati. I jednostavno, ministar Beroš, dok god bude na toj funkciji, kad ne bude na funkciji, njega će cijeli život pratiti, htio on ili ne. Pitanje sudbina Vladimira Matijanića, a jednostavno to je medicinski potpomognuto ubojstvo. Država je ubila čovjeka, slavna hrvatska država je ubila Vladimira Matijanića, a ministar zapravo nije poduzeo ništa. Dapače, bili su vrlo nekorektni prema obitelji Matijanić i to je nešto što i mi ne možemo zaboraviti, nećemo zaboraviti i dalje ćemo im i dalje ćemo ih gnjaviti, da se tako izrazim. Ovo je što si spomenuo odmah u prvoj ili drugoj rečenici. Vladimira Matijanića ne možemo vratiti, ali činjenica je da se to u hrvatskom zdravstvu događa svakodnevno. Mi da kad pošaljemo i napravili smo jednom, poslali kameru na hitni prijem, toliko je tamo tih priča, ljudi koji ne mogu doći do adekvatne zdravstvene skrbi, prema kojima se ponaša na grozne načine, koji ne mogu ostvariti svoja prava kao pacijenti. I znamo da je to sustav koji, to nam govore ljudi iz sustava, koji se urušava i koji nije dobar. Ljudi iz sustava su žrtve. Oni su isto žrtve i oni su potplaćeni. I pogledajmo koliko je njih otišlo i napustilo. I oni isto jednostavno su žrtve sustava koji je nefunkcionalan i sustava koji ovisi o tome koja politička opcija upravlja pojedinom bolnicom ili ne znam čije, ko je na čelu ministarstva. I ti ljudi isto su žrtve. I onaj prosvjed kad smo ga imali, to nije bio prosvjed protiv zdravstvenih djelatnika. I oni sami proživljavaju tragedije i gledaju što se događa, ali se zna često bijes usmjeriti samo na njih. Mi ne želimo da se bijes usmjerava na medicinske sestre ili ne znam bilo koga tamo, nego želimo jasno da zna se ko ustrojava i ko je odgovoran. Ministar Beroš naprosto odbija priznati činjenicu da je zataškao, da je učinio sve
da se zataška slučaj Vladimira Matijanića. Zbog čega, kada se to fantomsko povjerenstvo, mene bi bilo sram da budem član tog fantomskog povjerenstva i pogledaju ti ljudi, da se pogledaju ogledali nakon godinu dana, niko, zašto nisu uzeli u obzir iskaz životne partnerice Vladimira Matijanića, naše kolegice Andreje Topić? Zbog čega je ministar privatnu kurirsku dostavu organizirao da bi 15 minuta prije početka preskonferencije poslao dostavu nalaz povjerenstva da se uruči majci Vladimira Matijanića, da bi slavodobitno rekao na presi, ali i obitelj je obaviještena. Da, puno je tu baš zastrašujućih stvari bilo na toj presici, na tom iskazu povjerenstva. Evo, nadam se nekako da će svi iz toga izvući pouku i da će nekakve posljedice se ipak utvrditi i uspostaviti. Da, ja se nadam, mi ćemo na tome inzistirati dokle god bude trebalo. Druga tema koja nam je danas na dnevnom redu je Zakon o medijima. Puno buka se diglo u javnosti nakon ovog prijedloga. Prvo je prijedlog, nije prijedlog koji je izašao u javnost. U nekom dijelu se čak i ministarstvo i ministrica su se povukli. U kojoj smo sada fazi? Pa ovako, da. Taj radni materijal koji smo mi dobili, dakle, on je neki radni materijal nacrta zakona, kako god ga tumačili, ali on je stigao iz ministarstva. Mi smo sad u fazi da smo prije nekoliko dana Hrvatsko novinarsko društvo je bilo pozvano na razgovor kod ministrice kulture i medija. Uz delegaciju Hrvatskog novinarskog društva bio je i kolega Dario Špelić, koji je ispred sindikata novinara Hrvatske bio član radne skupine. Naša je članica radne skupine kolegica Đurica Klancir, ali ona iz nekih opravdanih razloga nije taj dan mogla biti. Dogovorili smo se da će se uskoro sastati radna skupina i želimo vidjeti sve dostavljene materijale u jednom, ajmo reći, dokumentu, i stav Hrvatskog novinarskog društva je zapravo da je ovakav radni materijal neprihvatljiv. U kojim sve dijelovima? Pa zapravo mogli bi govoriti da ima neki potencijalnih, ima neke stvari koje imaju potencijala, ali to je sve nedefinirano. S tim da, sad ću vam reći, mi smo itekako naznačili ministarstvu da ćemo se još očitovati o stvarima koje se tiču prava na pristup informacija, autorskih prava, ima tu pitanje oglašavanja, financiranja, sve to nedorečeno. Dakle, stvar je vrlo jednostavna. Nakon 18 mjeseci mi smo dobili materijal koji je za nas krajnje neprihvatljiv. Biću blag pa ću samo upotrijebiti tu rečenicu. Mi smo 19. prosinca 2021. poslali naše komentare na izmjene i dopune Zakona o medijima. S tim da je bila povratna informacija da ćemo se u siječnju, odnosno u veljači 2022. sastati. Ništa se od toga nije dogodilo. Nekoliko navrata je HND pisao, raspitivao se što će biti oko toga. Onda kad uzmete u obzir da je početkom ove godine premijer izašao sa zastrašujućom idejom da će se sankcionirati curenje informacija, da je na rođendanu Slobodne Dalmacije rekao najavio novi zakon o medijima i tako dalje i tako dalje. 5.7. smo to dobili. I naš tim ljudi koji su, moje kolegice i kolege, radili komentare, ja se na tome iskreno zahvaljujem. Nama je trebalo vremena da to sve pročitamo, aktualni zakon o medijima, zakon o elektroničkim medijima i ovaj radni materijal. I 19.7. poslali ministrici, 20. smo organizirali presicu. Dakle, duh zakona je neprihvatljiv. Duh zakona nije namjera poboljšati novinarstvo, novinarsku medijsku scenu, nego ga još više devastirati. Evo, krenimo redom, kako bi rekao kolega Ilko Čimić. Prvo, legalizacija cenzure. Iako ministrica ne vole, mi smo imali ono što se kaže konstruktivan razgovor i ona je u startu rekla da je spremna i ovaj registar upisnik i to povući i da će saslušati, da su mnoge od naših, ili većina, kako je rekla, naših prijedloga prihvatljive. Mi očekujemo, mi inzistiramo, jer tvrdimo, zakon o medijima se može donijeti mimo HND-a u parlamentarna većina, ali on neće imati vjerodostojnost ni, da ne kažem, legitimitet ako nema suglasnost krovne novinarske organizacije u Hrvatskoj koja postoji 1910. Dakle, činjenica da se nakladniku daje mogućnost da ne objavi tekst, da vam skine tekst bez obrazloženja, je skandalozna. I onako narušava krhku podjelu između nakladnika, urednika, novinara i tako dalje. Onako znamo da se redakcijski statuti na koje su dobili nakladnici povlaštenu stopu od PDV-a od 5% ne poštuju, da nema sankcija. Znači, to je prvo neprihvatljivo.
Ja ne odričem pravo glavnom uredniku, što postoji i u aktualnom zakonu, da on ima pravo odbit neki tekst, ali isto tako dužan je obrazloži razloge zbog kojeg odbija taj tekst, a novinar može potražiti mišljenje redakcijskog vijeća. To je jedna stvar. Druga stvar, kao što imamo u postojećem zakonu da se mora otkriti izvor, ovdje se isto, u ovom prijedlogu se isto tako govori o otkrivanju izvora. Mi ne pristajemo na to. Otkrivanje izvora praktički bi značilo smrt novinarstva. Dalje, vijeće za medije. Ok, imali, mi smo i u Zakonu o elektroničkim medijima govorili da mora se promijeniti način imenovanja Agencije za elektroničke medije, odnosno vijeća, da ne može ga samo običnom većinom birati vladajući, jer onda on je podložan politici, nema autonomiju. Mi smo predlagali da dva člana ili dvije članice izabere, predloži Hrvatsko novinarsko društvo, pa da vlada dođe pred parlament da se bira dvotrećinskom većinom. Ministrica i dalje misli da to nemoguće. Mi kao najveća udruga mislimo da imamo pravo i ovdje je predloženo pet članova, mi smatramo da ih treba biti sedam. Vijeće stručnjaka je za nas potpuno neprihvatljivo. Vijeće stručnjaka u kojem će zapravo novinari imati jednu funkciju, jedno mjesto. Koji? Priča se stalno. Ja sam rekao ministrici, pa prevalite preko usta Hrvatsko novinarsko društvo. Koje novinarske udruge? Zna se da ima jedna najveća novinarska udruga. Ne može se biti da nakladnici, da ne znam nija, imaju većinska mjesta i još neki drugi ljudi u vijeću stručnjaka. Mimo koje, novinar. Pa da, ali to vijeće stručnjaka će odlučivati o poticajima, o davanju novca. Znači, dolaze u direktnom sukobu. Mi jesmo za financiranje medija, i digitalnih i tiskanih, i smatramo da sve medije treba poticati, ali trebaju biti jasna pravila. Poticati novinarstvo i mora se znati što ako neko krši pravila zbog koji je propis, da tako kažem, pravila zbog koje je dobio novce. Ne možemo dopustiti se da ponovo imamo situaciju kao što smo imali da se dobije na račun redakcijskog statuta povlaštena stopa PDV-a, da se redakcijski statuti krše masovno, da nema nikakvih sankcija. Jednostavno, ovaj zakon je ono bio državni udar na neovisnost medija i Hrvatskom novinarskom društvu je on potpuno neprihvatljiv i nema govora da mi mislimo da ovo sve treba ispočetka raditi. Ispočetka komplet. Dobro, taj radni materijal, kako ga oni nazivaju, je ipak nekakav materijal, što kaže službeni, došao iz ministarstva, nešto se s njime planirao, međutim činjenica je da se nakon velike buke koja se digla u javnosti to malo da se reteriralo. Koji su sada neki rokovi, kada se planira dalje ići s prijedlogom, kada bi mogli vidjeti neki novi nacrt? Pa teško mi je sad, ali recimo ja mislim da će do kraja 8. mjeseca se sastati radna skupina. Znači, mi smo jako zainteresirani, ostajemo u radnoj skupini. Ovo je zakon koji se itekako tiče nas, bili bi neodgovorni kao udruga da napustimo. Ne sudjelujemo, jer ovo su stvari koje definiraju odnose na medijskoj sceni, našoj profesiji idući 20-30 godina. Ovaj aktualni zakon koji imamo sada postoji već 20 godina. On je prvo 2003. pa 2004. Znači, on postoji 20 godina. Ne možemo mi biti neodgovorni i prepustiti nekim drugima da odlučuju nas. Mislim, mi ćemo itekako biti vrlo precizni, vrlo jasni, vrlo konstruktivni, ali nećemo popustiti u našim zahtjevima. Ne ponašamo se mi, da kažem, ucjenjivački. Mi branimo struku. Novinarstvo je prepoznato kao javno dobro i na razini Evropske unije i tako ga moramo percipirati. Država mora sudjelovati u financiranju. Ali država ne može se upletati u rad udruga, imati ovaj neki očevidnik, pa da propisuje koliko čega članstva ima. I recimo tu je sad se povela polemika, evo sad sam otvorio, namjera uvođenja poreza na internetsko oglašavanje, ostalo je nejasno. Se odnosi na pružanje digitalnih usluga Google, Facebook, ili se odnosi na pojedine medije, što bi bilo udar. Pa smo sad vidjeli zadnjih dana, a ministrica je prvo spominjala to na presici, pa je nama na sastanku rekla da se to odnosi na Facebook i Google, pa je u dnevnom listu Jutarnji list prozvala Indeks i Telegram, koji su im odgovorili. Dakle, mi to je isto jedna stvar koja je nedorečena. I kažemo ovo, ne možemo mi imati evo, tu kontrolu, državnu kontrolu na strukovnim udrugama. Da oni ocjenjuju koliko je reprezentativan, propisuju strukturu članstva.
Okay. To sve vodi kontroli. Mi imamo gotovo 2000 članova, ali nek mi kažu neke druge udruge koje imaju. Nek kažu te neke druge koje država potiče zadnjih godina stvaranje nekih udruga kako bi depozicionirali Hrvatsko novinarsko društvo. Ima Sindikat novinara Hrvatske, ima Hrvatsko novinarsko društvo. Lako je sve provjerljivo, ali da vidimo druge udruge. I mislim, i da se upliče u samoregulaciju. Ima tu more pitanja, a da ne kažem još o SLAPP tužbama, da ne kažem sa autorskim pravima gdje ćemo se referirati. Uglavnom, da, ja mislim da je ministrica malo ipak stala i shvatila je da postoje veliki problemi i veliki otpori. S razlogom postoje veliki otpori. I nama je cilj da Hrvatsko novinarsko društvo će provoditi jedan kampanju s kojom želi promijeniti to sve. I tu moramo cijela novinarska struka biti zajedno. Ako mi nismo zajedno, i tiskani mediji, i digitalni, i svi, i mediji kojim radimo, i ja, i ti, i svi, jednostavno ne možemo opstati. Najgora bi bila sad stvar, to sam rekao na presici, da se nakladnici krenu međusobno optuživati ko je više dobio, ko je manje, to je katastrofa, jer je to onda u startu izgubljena bitka, jer će takva podjela ići na ruku koji žele kontrolu. Da, ja znam da to zvuči sad neka utopijski ili neki političar, ali nije. Mi tu moramo zajedno nastupati. Ovo se tiče svih nas. Dakle, opet kažem, nakladniku se ne može dati neograničena prava. Neograničena prava da može određivati čiji tekst može, čiji ne može ići, a novinar ako želi odbiti neki tekst, mora napisati, ne znam nija koliko kartica teksta obrazloženja zbog čega je to napravio. I uopće tu u tom zakonu nema novinarstva. Ne spominje se novinarstvo. Jednostavno, sam pojam novinara, novinarstva, gotovo da je iščezao ono. Mm-hmm. Tako da ovo je sve na novo. Da, to je, i mislim, to je treba ispočetka raditi. To treba ispočetka raditi, jer ja ne želim da se ovaj zakon donese na brzinu uoči nekih izbora, pa da sad mi imamo neke dodatne represije. To će biti, čini mi se, nekako ključno pitanje. Hoće li se htjeti na brzinu baš zbog nadolazećih izbora to progurati ili će se baš zbog nadolazećih izbora veliki pritisak javnosti stvoriti da se to napravi onako kako treba. U svakom slučaju, pratit ćemo i dalje ovu priču, svaki njen aspekt. Hrvoje Zovko bio je gost studija Uživo. Hvala što si izdvojio vrijeme. Hvala na pozivu.